svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Sabi. Danas radimo jednu pitu laganu sa pilećim mesom, jogurtom i krompirom. Ovdje imam oko 350 grama piletine samljevene. Možete tražiti da vam samelju, ima je kup samljevene, a ja sam je u svom blenderu samljela. Imam krompira, jedno četiri onako srednja krompira koje sam isjeckala na kocke, oprala, iscijedla i odmah ću ih sada ovdje staviti. Imam maslac koji sam stopila 50 grama, 3 kaške velike Hildinog brašna, jedna pera mladog crvenog luka, jogurt ovaj čvrsti jedan, ne znam koliko ovdje ima, 180 grama, 3 jaja, pola praška za pecilo ću staviti, malo vrhnja za kuhanje, imam biber i sol, vi po želji možete koristi vegetu ili samo sol ko ne voli biber staviti. E, sad ćemo odmah krenuti, ovako ću, nadam se da vidite, malo ću gore pomjeriti ovu ću tepsiju, odmah namazati maslace. Lijepo. Ovo mi je Slavko sve izrezao. Lijepo. Krompir, luk. Tako. E, sad ćemo tu četkicu pomiješiti. Tepsiju ću pomiješiti. A ovdje dodajem sada ovo troje jaja, sve ću ja to zajedno zbuču riškat, luk, jogurt, malo ostalo, ovdje imam bijelo brašno, eto zaboravio sam rekla. Imam u kutiji ovdje svoje ovo prosijano, pa ćemo vidjeti koliko ću staviti, ja ću to reći vam. Uglavnom 3 kaške jedno možete, uvijek se mora malo pomiješati bijelo brašno sa hildom. Stavit ću odmah piletinu. Stavit ću pola praške za pecivo. Tako, mani pola jednu kaške, možete i sodu bikarbonu staviti. Stavit ću maslaca, jednu kašku ovako, jednu dvije kaške. Ovo ću ostaviti za odgore da bude gotovo, onda ćemo ju posuti odgore. Rijeru sam već uključila na 200, sad ću malo to promiješati. Stavljam Hildino brašno, sol i biber. Ovdje ću moći. Mislim puno ovom rukom rad, ali kad se mora. Tako, i dodat ću još malo soli. To ćemo izmiješati. Jedino brašno daje stvarno fin ukus. Nekako je meni slatkasto, a i zdravo. E, sad stavljam brašno. Stavit ću jednu, dvije, tri kaške bijelog brašna. Možete i kukuruzno staviti. Opet ću sve izmiješati. Stavit ću još jednu kašku brašna. I to je ta gostina. Znači, 3 kaške pune
jeldinog brašna i 4 kaške bijelog brašna. Sad ćemo to sve staviti ovdje u tepsiju. Lijepo ćemo rasporediti po tepsiji. Stavite da se peče na 200. Vidjet ćemo na kraju kad bude pečena. Već na koliko se peklo, što mi kad četiri, a nisam gladna. I ono, pred kraj pečenja ću samo dodati, posuti malo ovim vrhnjim za kuhanje i još malo vratiti u pečnicu. Evo ga, piću sam pekla 35 minuta na 200. Sad ću samo ovako ovim vrhnjim za kuhanje posuti od gore. I vratiti u rinu još 50 minuta. Malo ću je samo ovako da ovo prođe. Dobro. Tako. I da je gotova. Pekla sam je oko 40 minuta na 200. E sad ovaj maslac što mi je ostao samo ću od gore ovako posuti i ostavit ću da se ohladi. Ovo je stvarno super pita sa piletnom jogurtom. Izmiješaš samo i šikneš tepsiju pa ispečeš. Eto. Kad se ohladi onda ćemo lijepo izrezati pa ćete vidjeti kako izgleda. Evo pita se malo prohladila. Sad ćemo izrezati. Miriši super. Ovaj mladi luk ju daje stvarno super okus. I da vam kažem još nešto. Ako je problem za samljeti piletinu, vi možete slobodno na sitne kockice izrezati. Evo, lijepo se reži. Sad ću jedan komad ovako izvesti. Evo, pogledajte kako izgleda. Super, okus je sigurno savršen. Probajte, napravite ekstra. Eto, od mene toliko za danas. Ako vam se video svidio, vi mu date lajkić. Prijavite se na kanalčić. Do sljedećeg videa, puno pozdrava i svako dobro vam želim.